pogodiš taj čunj i kad znaš da si svjetski prvak, najljepšeg osjećaja. U 13 godina što treniram kuglanje osvojila sam preko 150 medalja, pehara nešto manje, oko 50-ak. Dosta je psihička priprema važna. Nekad jedan hitac odlučuje o svjetskom prvaku. Ono što bi izdvojila je moje prvo svjetsko prvenstvo gdje sam osvojila zlatnu medalju, ekipnu, i gdje smo srušile svjetski rekord. Baš sad na ovom svjetskom trebala sam pogoditi jedan čunj da postanem svjetska prvakinja. Bilo je malo kao treme jer osjećaš pritisak, normalno ti ovisi ta jedna kugla o svemu. Bez obzira na profesionalno bavljenje sportom i na moje kuglanje, obrazovanje mi je jako važna stavka u životu, zato sam i upisala Veleučilište Baltazar, smjer informacijskih tehnologija. Dobivam podršku, potporu, znači podržavaju moje bavljenje sportom. Osim toga imam organizirane bilo kakve konzultacije, što god trebam, samo trebam pitat, nazvat. Jednostavno ono, kao da sam kod kuće, tako se osjećam ovdje. Baš je kao da smo jedna mala obitelj, zapravo velika obitelj. Sve je stvar tebe i kako si posložiš sve u životu i na koji način si to organiziraš, jer se sve može. Meni je uvijek cilj ovo, ali i ovo.